Vukovarsko sajmište stratište je mnogih heroja. Braneći taj dio grada, ginuli su mnogi hrvatski branitelji, a među njima i pet zapovjednika obrane Vukovarskog sajmišta. Damjan Samardžić, ratnog imena Veliki bojler, Petar Kačić, Srednji bojler, Velimir Đerek Sokol i Ivan Poljak Sokol, dok je Josip Tomašić, zvani Osa, preminuo u Puli 20. ožujka 2004. godine. Ovo je njihova priča.